Prvog dana upisa treća gimnazija Osijek popunila je svih 6 razrednih odjeljenja koliko su predvidjeli za školsko 2022/23. Veliko zanimanje učenika za upis kolokvijalno zvane matematičke gimnazije dovelo ih je u top 10 najpoželjnijih srednjih škola u Hrvatskoj, što nije mala stvar. Rezultati koje su postigli naši nastavnici i naši učenici, vrlo sam ponosan na njih, upravo pokazuju da iz godine u godinu naši rezultati idu sve bolje i bolje. Pokazalo se znači da prosječna ocjena i upisanih u prvi razred srednje škole je visokih 78 bodova od mogućih 80, tako da imamo polovicu od upisanih 5.0 odlikaša. Čak polovica tih 5.0 učenika iz osnovne škole odličan uspjeh zadrži i kroz srednjoškolsko obrazovanje, što nije mala stvar i govori da je doista riječ o izvrsnim učenicima. Čak i ako negdje je bilo nekakvih nedostataka, upravo taj prvi razred im bude malo najteži dok malo ta nekakva promjena spram osnovne škole. Kod nas vrlo brzo se oni adaptiraju i krenu raditi prema našem načinu, tako da do 4. razreda imamo stvarno jedne kvalitetne odlikaše. Zahvaljujući stečenom znanju, njih više od 90% upisuje fakultete koji su im prvi izbor. No obrazovanje unutar predviđenog kurikuluma nije jedino što treća gimnazija nudi. Kroz naše školovanje koje nudi široku lepezu svakakvih i van nastavnih aktivnosti i dodatnih projekata koje nudimo u školi, učenici se pronalaze u svojim smjerovima. Svjedoče o tome i sudjelovanje na brojnim natjecanjima, kao i izvrsni rezultati koji na njima postižu. Jako velik broj državnih natjecatelja, čak 25 učenika iz znanja i još jedno 75 učenika iz sporta, tako da smo imali veliki broj 100 učenika na državnim natjecanjima, s tim da imamo državnog prvaka iz biologije, državne prvake dečke iz odbojke, što ih je odvelo također na svjetsko prvenstvo u Brazil. Tako da evo, jako smo ponosni, naravno uz to moramo reći, iz biologije imamo i 3. mjesto, iz fizike imamo 2. mjesto. Treća gimnazija kroz svoje postojanje od kraja 19. stoljeća do danas mijenjala imena, no izvrsnost je konstanta, o čemu svjedoče i brojna velika i poznata imena koja su pohađala ovu školu. Ove godine imamo državnog prvaka iz biologije, prošle godine smo imali iz državnog prvaka iz filozofije. Znači, upravo ta jedna raznolikost tih područja u kojima se naša škola i natječe i kako učenici biraju tu svoju granu u koju će se uputiti. Imamo stvarno jedan veliki broj, kao što ste spomenuli, i 2 Nobelovca iz povijesti. Nadam se da će se povijesti ponoviti.